Večera otvaramo Dane slovačke kulture koje će u Rijeci ove tri dana predstaviti se Riječanom i večeras u ovoj galeriji u suradnji s Turčanskom galerijom u Martinu otvarame izložbu dječjih radova koji su bili nagrađene, koji su bili u Slovačkoj u suradnji Turčanske galerije, galerije Kortil. Prije toga smo već imali polaganje vijenca u more u čast iseljenim Slovacima koji su otišli u svijet u početkom 20. stoljeća i baš zove Riječke luke. I onda smo bili u Voloskom, isto u spomen ploču Svetozaru Urbanu Vajanskom, postaviti na ploču isto jedan vijenac na njegov spomen. Ovdje u kratkom programu uglavnom će se predstaviti folklorna skupina Slovenka i folklorna i pjevačka skupina Slovenka i dječja skupina Bistrinka iz Slovačke povodom, zato što su to dječje radove, tako da smo tom prilikom pozvali djecu da ulepšaju ovu izložbu. I nastavljamo sutra sa programom na trgu 111. brigade. U suradnji sa galerijom Kortil, gospođa Todorović je pozvala riječke škole da učenici koji se bave likovnom stvaralaštvom da daju svoje radove. Ti radove su bili u Slovačkoj i uglavnom tamo su bili isto izložene. Bijenale mladih, bijenale fantazije, znači to je u stvari svaku godinu se tamo događa. Po prvi puta je i ja mislim bila uključena Srce tema i po prvi puta je bila Hrvatska uključena. Došla sam danas da pozdravim ovi lijepi događaj koji se tu već 14 godina dešava u izvanredno lijepom gradu Rijeci. Odnose Slovačke i Hrvatske su vrlo dobre i bili su vrlo dobre. Imamo jako sličnu povijest, imamo sličan jezik i to je, mislim, nešto što imamo zajedno, da živimo i da naša manjina jako lijepo živi u gradu Rijeki i uopšte u Hrvatskoj.